Poštovana obitelji i prijatelji generala Miljavca, izražavam vam najdublju sućut. Sve nas je zatekla vijest o smrti generala Zbora Pavle Miljavca, bivšeg ministra obrane i načelnika glavnog stožera. Ne postoji način da se ublaži tuga kada odlaze naši najdraži. Vjerujem kako će vama, obitelji i prijateljima, uz ponos što ste ga imali i sve što vam ostavlja u nasljeđe, zavio biti u vašim srcima, molitvama i mislima. Svojim dijelima i u Domovinskom ratu i u mirnodopsko vrijeme, general Miljavac pokazao je istinsko domoljublje. Jedan je od onih ljudi koji su obilježili povijesno vrijeme stvaranja i obrane Hrvatske države. Beskompromisno se borio za hrvatske ciljeve, primjenjujući visoke moralne i etičke vrijednosti. Borba za hrvatsku slobodu, pobjedu, kasnije borba za položaj Republike u međunarodnoj zajednici, bila je puna izazova i tražila ljude spremne suočiti se sa naizgled nesavladivim preprekama fokusirane na budućnost. Među prvima se prepoznao u potrebi za ostvarenjima hrvatskih cilja. Kao načelnik glavnog stožera, potom i kao ministar obrane, razvijao je i poboljšavao je naš obrambeni sustav i sposobnosti Hrvatske vojske. Oni s kojima je gradio Hrvatsku vojsku, Ministarstvo obrane, znaju kako je dubok trag ostavio general Miljavac u sustavu. Njegova djela, bez obzira na dužnost koju je obnašao, bilo kao pripadnik Hrvatske vojske, ratni zapovjednik, načelnik stožera, ministar, saborski zastupnik, predsjednik generalskog zbora, primjer su predanoga rada i domoljublja, uzor kako se bori za hrvatske cilje. Ne smijemo zaboraviti koliko se zalagao za očuvanje vrijednosti Domovinskog rata i dostojanstvo hrvatske branitelja. Jednako tako, zanimao ga je razvoj hrvatske vojske. S pozornošću je pratio sve što se danas radi u sustavu. Hvala mu na tome, na podršci koju je pružao svima nam. Vjerujem da će u kolektivnom sjećanju živjeti onaj pobjednički duh kojega je svojim doprinosom i gradio. Poštovani generale, hvala vam svemu što ste učinili za Hrvatsku vojsku, za Ministarstvo obrane, počivajte u miru. Još se sviđa rodni križi, što mi ljubi priča čača. Ne boj si ne, niko liči, to je kamen. U ovom trenutku pripala me čast da u ime pripadnika oružanih snaga odam počast generalu Miljavcu kao vojniku koji je neizmjerno zadužio ovu zemlju. Poštovana obitelji, vama izražavam iskrenu sućut. U ovim teškim trenucima dijelim i osobnu tugu i gubitak čovjeka koji je bio meni profesionalni kolega, vojnički uzor i usudio bih se reći prijatelj. General Miljavac bio je samih početaka sudionik Domovinskog rata, aktivno uključen u obranu domovine. Pamtimo ga kao osobu koja je svojom odvažnošću i odlučnošću doprinila obrani naše domovine. Pamtimo ga kao osobu koja je promicala istinu o Domovinskom ratu i kao istinskog domoljuba. General Miljavac impresionirao je sve nas svojom pojavom, ne kao velika i fizički snažna osoba, već kao osoba koja je svoj autoritet i respekt temeljila na snazi svojih argumenata, uvjerenja i svog znanja. Bio je hrabar i odlučan vojnik, bio je vrsni operativac, bio je odličan vojni strateg, ali prije svega bio je vođa. Bio je uvijek glas mudrosti, razuma i odmjerenosti. Dao je trajni pečat oblikovanju Hrvatske vojske,
prvo pretvarajući je u pobjedničku vojsku, a kasnije u modernu vojnu organizaciju koja je danas kao aktivna članica NATO-a i Europske unije potpunosti spremna za izvršenje svih zadaća i misija od obrane domovine do sudjelovanja u međunarodnim operacijama i misijama diljem svijeta pa sve do pomoći civilnim institucijama. General Miljavac nas je napustio prerano, u punoj mentalnoj snazi i bio je sigurno sposoban i dalje doprinositi boljitku države i njezinih oružanih snaga na koje je bio tako ponosan. I na kraju dozvolite mi da parafraziram jednog drugog velikog ratnika, staru vojničku legendu, koji je rekao: stari vojnici nikad ne umiru, oni jednostavno polako blijede i odlaze u povijest, ali neki od njih ostaju u našim srcima. General Miljavac ostaće zauvijek u srcima svih onih koji su ga poznavali, a domovina će mu uvijek biti zahvalna za ono što je dao. Nekomu je laka zemlja i domovini uvijek vjerni. Pavao je bio moj veliki prijatelj. Znali smo se od prvih dana Domovinskog rata. U vrijeme kada je napustio obiteljski posao, nije ni trenutka dvojio kojim putem krenuti. Stavio se na raspolaganje domovine u najtežim trenucima. U prvo vrijeme u okviru policije, a nakon toga početkom otvorene agresije velikosrpske, stavlja se na raspolaganje Hrvatskoj vojsci, od kojih prvi dana ustrojava i radi snažnu Hrvatsku vojsku. Od zapovjednika zapovjedne dužnosti 137. brigade, gdje je i boravio od prvih dana i provodio na svim ratištima, do zapovjednika zbornog područja Karlovac, koji je vodio uspješno u najtežim danima. Dužnost pomoćnika načelnika glavnog stožera i zamjenika načelnika glavnog stožera, dužnost načelnika pa do dužnosti ministra obrane Republike Hrvatske, Pavao Miljavac davao je sve od sebe kako bi se uspostavio potpuno novi sustav, a kada je sustav uspostavljen kako bi funkcionirao što uspješnije u tom dijelu. U stvaranju Hrvatske vojske ostavio je neizbrisiv trag i može služiti kao primjer kako se boriti i živjeti za domovinu. Bez takvih ljudi, bez takvih domoljuba i bez takvih osobnih odricanja, čak i takvi genijalni vođa kao prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, teško da bi polučili samostalnu i suverenu državu. Imajući to na umu, mislim da nije previše reći da je Pavao Miljavac jedan od onih Hrvata koji su velikim slovima upisani u hrvatsku povijest i koji će se zauvijek sjećati s poštovanjem. Za svoje vojne zasluge u Domovinskom ratu napredovao je do čina general zbora i odlikovan je s 9 odlikovanja i 4 medalje. U svim akcijama je sudjelovao ili bio kreator tih akcija. Kao ministar obrane počeo je transformaciju Hrvatske vojske od ratne vojske u mirnodopske. No, smrću predsjednika Tuđmana, uvidješki kakvi proces slijedi, pomiče se iz prvih redova, ali ostaje u politici kao zastupnik u Hrvatskom saboru. Vraća se u privatno poduzetništvo te ostvaruje i u to vrijeme značajne rezultate. U javni život ponovo kroči od 2013. godine kada je ulaskom u Hrvatski generalski zbor izabran za njegovog predsjednika. Svojim ugledom i zalaganjem unio je jednu novu dimenziju u njegovom djelovanju. Kako je Hrvatski generalski zbor postajao sve ozbiljniji sugovornik na javnoj hrvatskoj sceni, tako su i pritisci prema političkim svrstavanju postajali sve veći. Zasluge Pavla Miljavca je što je zajedno sa najbližim suradnicima u vodstvu uspio amortizirati te tendencije, očuvavši jedinstvo Hrvatskog generalskog zbora.
držeći na okupu admirale i generale i druge članove, bez obzira na privatne opredjeljenosti. U tome smislu stalno je inzistirao na zaštiti ugleda i dostojanstva hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i na očuvanju tih vrijednosti. Bio je predsjednik Hrvatskog generalskog zbora do siječnja ove godine, kada je, zahvalivši se na novoj kandidaturi, bio izabran za počasnog predsjednika. Novo vodstvo Hrvatskog generalskog zbora nastavlja sa čvrstim temeljima koji su sazdani u prethodnom razdoblju, ali sa nekim novim idejama koje su već polučili rezultate, a zajedničkim naporima nadamo se u budućnosti još jače da će polučiti. Računali smo u tim novim iskoracima na iskustvo i pomoć Pavla Minjavca, ali eto, sudbina je odredila drugačije. Ostaće nam u trajnom sjećanju njegova stručnost i požrtvovnost, principijelnost, smirenost i srdačnost, razboritost u raspravama i dosljednost u izgradnji jedne suvremene domovinske udruge, ali i u očitovanju jedinstva Hrvatskog generalskog zbora. U ime admirala, generala i svih članova Hrvatskog generalskog zbora izražavam najdublju sućut obitelj Miljavac, supruzi Barbari, sinovima Dubravku i Mariju, šerki Aniti i svoj rodbini skupa. Dragi naš Pavle, hvala ti na svemu. Sretan ti put u vječni život, prijatelju. Sretan ti put, generale.